Poštovane kolege, nisam htio ništa danas govoriti, sam sam sebi dojadio, a pošto su neke ove stranke u totalnoj medijskoj blokadi i da se non stop provodi cenzura na ne samo mainstream medijima, nego portalima, reću neke temeljne stvari. Evo, još jedan dan proveden, beskorisno, interpelacije o avionima. Totalno beskorisno. It's a non-issue, kako bi rekli u vojsci. Mene više zabrinjava da mi nemamo standardiziranu taktičke postupke za kopnenu vojsku. Ako ne znamo šta je dežurno oružje na razinu voda, kako ćemo rat voditi? Tamo se gine, a ne gine se u Saboru i tamo u salonima i u gastronomskoj diplomaciji na švedskim stolovima. O čemu govorimo ovdje? Šta su ključne stvari? Ako ovo ne popravimo, bit ćemo scenarij Venezuela za 2-3 godine. Restrukturiranje, svi ste imali vremena, obadvije najveće stranke da se to napravi. Imamo 250.000 ljudi u javnoj upravi zaposleni. Pa to je više, koliko je to brigada? To nije, Staljin je toliko ljudi pobio manje je pobio prvu godinu rata svojih glava kad je Hitler napao Sovjetski savez. Šta rade te glave? Jesu do sad mogli riješiti? Recimo, provedbu pravnih propisa na terenu. Mi smo 52. od nekih koliko zemalja na svijetu u provedbu pravnih propisa. Imamo zakone koji se ne provode. Šta rade ti ljudi? Koliko njih je umjetno zaposleno? Jer smo mogli napraviti ovaj ispit po pitanju porijekla imovine. U tom grmu leži zec i ovaj zakon o privatizaciji i pretvorbi. Toga se najviše boje lijevo, desno krilo. To sam danas rekao, vidjeli smo danas šta se je dogodilo. Svaki dan smo bliži jedne homogene stranke, kako bi ju zvao, ne znam, nova socijalistička omladima i novo jugoslavenska stranka. Birokracija, ko će investirati u zemlju gdje trebate 3 godine za građevinsku dozvolu? I kaže ministar Horvat da će smanjiti sad od 25 koliko skoraka za građevinsku dozvolu na 17. Mozak mora stati. Šta je tu sad? Ako investicija nema, ako se ne proširi ta porezna baza, pada i mirovinski sustav i sustav zdravstveni. To sam govorio kao papiga. Ali ne. Šta je s korupcijom? Hrvatine su dokazano po pitanju kreativnog računovodstva eksperti. Krale se u bivšoj državi, krade se sada. To je zašto imate stražare u studentskim mezdama da ne možda 2 tone mesa. Došao mi je jutros jedan, radio industrija Zagreb, RIZ, i meni se hvali kako su mazali tamo svu opremu. To je svakodnevna pojava. To je ona stara doktrina, ničije svačije. I to danas vlada ovdje, mi se tu Da li je bilo ovo u Saboru, učitelja na fakultetima, koji su prodavali ispite? O čemu se mi čudimo? Ima svugdje korupcija, a to je ta korupcija ukorijenjena od taktičke do strateške razine. Šta će se dogoditi 2019? To nas ne zabrinjava. Kakvi su prospekti globalni za 2019? Pa mi smo predgrađe Londona. Evo, šta će biti? Vodi 2 najviše globalne trgovinske sile vode rat. Amerika i Kina. Globalni dug kraj 2017. godine je bio 270 nešto posto. Prosite, 21,7, 217% BDP-a, globalnog BDP-a. Ali dug i visoke kamatne stope su toksične. To će doći ovdje. Šta će onda biti? Više nema kredita za nisku stopu. To dolazi ovdje. Šta će biti sa Brexitom, sa Irskom? Treba totalno nove propise da se ta zemlja prilagodi, a oni izlaze sljedeći mjesec se izlazi iz Britanije, iz Brexita. I mi gledamo ovdje i bavimo se interpelaciji F-16. O tome raspravljaju ljudi koji ne mogu rastaviti jurišnu pušku. I svi su eksperti ovdje, od liječnika do ranovjekovne povijesti Hrvatske do vojske. A ne mogu organizirati, što sam rekao prije, pikado turnir. Šta je naše tajno oružje? Ali imamo tajno oružje. Imamo hrvatske ekonomiste iz bivšeg sustava. Samo pošaljite te ekonomiste u druge zemlje, neprijateljske, mi smo u NATO-u, država propada točno za 6 mjeseci, imate scenarij Venezuela. Ako tako nastavimo, to je naša kopija. Jer tu sjede lijevo desno krilo komunističke partije i njihovi nasljednici i to je tamno samo dimna zavisa. To su Antifa u drugom ruhu i genetski anarhisti. I to će tako biti. Na kraju, plan B, možemo svi ići u Venezuelu i možemo pjevati kako ste prije pjevali ovdje, a tamo pjevaju živio Chavez
i živjela socijalistička republika. To ste ovdje prije pjevali, a šta ste dobili? Dobili ste umjetnu zaposlenost,